Da će govoriti poštovana zastupnica Karolina Vidović Krišto. Izvolite. Dame i gospodo, za pretpostaviti je da je autor ovog izvješća osjećao veliku nelagodu kada je pisao ovaj tekst, jer ovo nije izvješće, već jeftina i neuvjerljiva manipulacija. Upravo u BiH postoji jedan izraz: aj molim te, nemoj me ti braniti. Jer ta navodna obrana interesa BiH Hrvata od strane današnjeg Plenkovićevog HDZ-a raselila je Hrvate u Bosni i Hercegovini više nego kralj Aleksandar i Ranković zajedno. Upravo su Plenkovićevsko, Milanovićevsko, Šeksovske skupine najveće prokletstvo koje jednu naciju mogu zadesiti. Politika prema Hrvatima u BiH identična je politici moćnika prema hrvatskim građanima u samoj Hrvatskoj, a ta se politika može sažeti u dvije formulacije: bezosjećajnost, to jest politika koja se zove vlak bez voznog reda. Kao što je poznato, nešto se može dati ako se to osobno posjeduje, a današnja Hrvatska ne može dati ni tehnologiju, ni proizvodnju, a ni značajna materijalna sredstva jer ih ni sama nema. A Hrvatska nema tehnologiju jer se ona sprječava kako bi nekolicina podobnih poduzetnika mogla brzo i gramzljivo zarađivati. Bezbroj puta sam govorila o uvozu krumpira iz Francuske od strane Plenkovićevog tajkuna Vujnovca i to zbog protupravnog izbacivanja hrvatskog krumpira iz Međimurja. Dakle, to je ta vaša politika zaštite lopovluka koja šteti Hrvatskoj, a slaba Hrvatska ne može pomoći ni sebi, a kamoli našoj braći u Bosni i Hercegovini. Bivša zapadna Njemačka gradila je autoceste na teritoriju bivše komunističke istočne Njemačke i na taj način pridonosila blagostanju svoje subraći koji su bili s druge strane željezne zavjese. Slijedom ove logike, pomoć Hrvatima u BiH, koja nije samo pitanje solidarnosti i emocija za svoje sunarodnjake, već i od geostrateškog značenja za samu Hrvatsku državu, ta pomoć bi trebala biti u poticanju gospodarstva kako bi se stvarala radna mjesta u područjima gdje žive Hrvati. Ali kako će Hrvatska raditi nova radna mjesta kad se u Hrvatskoj radna mjesta ukidaju? I to iz jednog jedinog razloga, a ta je korupcija. Jer podsjećam da je rafinerija u Sisku zatvorena kako bi se hrvatska sirova nafta jeftino izvozila u Mađarsku, obrađivala se u Mađarskoj i skupo vraćala u Hrvatsku. Je li ovo ukidanje radnih mjesta u Hrvatskoj posljedica bezočne korupcije kojoj su izloženi hrvatski građani? Kako bi onda ovakva Hrvatska mogla pomagati Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Podsjećam na vrijeme ujedinjenja Njemačke, kada je tadašnji njemački kancelar Kohl oformio višestranačko povjerenstvo koje je skrbilo da njemačko gospodarstvo ulaže u bivšu DDR. Tako su sve značajne tvrtke gradile pogone u pripojenim pokrajinama i zato primjerice imali su porezne olakšice. A sljedeći podatak plastično prikazuje u kojem stvarnom stanju se Hrvatska nalazi. Dakle, mjereći po broju stanovnika, Hrvatska ima najnižu snagu instalirane sunčane energije u cijeloj Europskoj uniji. Dame i gospodo, mi spadamo u skupinu država koja zasigurno ima jedan od najvećih brojeva sunčanih sati u Europskoj uniji, a imamo najmanje sunčane energije. Dakle, teza da HEP i JANAF financiraju solarne parkove, primjerice u Hercegovini, otpada. Jer ih ne financiraju ni u Benkovcu, ni u Vinkovcima, ni u Pazinu, ni u Metkoviću. Jednostavno, Hrvatska država i njezine institucije pretvorene su u servis uske skupine moćnika i u ostvarivanju tih štetnih i gramzljivih namjera današnji moćnici ne prežu ni od čega. A usput su izgubili, pa možemo reći, i osnovno ljudsko dostojanstvo. U Saboru imamo predstavnike Hrvata iz dijaspore, to jest iz BiH, koji ništa ne čine za Hrvate iz BiH, već su obična glasačka mašinerija korumpirane Plenkovićeve vlasti. A kako će i biti savjesni i odgovorni predstavnici svoga naroda kada su obični poslušnici Dragana Čovića, čelnika Hrvata u BiH, koji je poznat po tome da se potpisivao na ćirilici? Poznata informacija da je HDZ-ov Dragan Čović u Mostaru sagradio objekt sličan dvorcu i da je preusmjerio lokalnu rijeku kako bi tekla pored njegove kuće. Dakle, ovo su metode koje koriste narkobosovi u Južnoj Americi. Što onda Hrvati u BiH mogu očekivati od Čovića, Plenkovića ili Milanovića? Nažalost, ništa dobroga.
Samo ovo izvješće jest smišljena manipulacija kako bi korumpirani mediji isticali navodno silna sredstva koja odlaze BiH Hrvatima, što je naravno obična laž. I kada pogledamo iznose u ovom izvješću koje Vlada godišnje izdvaja za Hrvate u BiH, onda nam je jasno da su to iznosi razine koji se u Hrvatskoj u jednoj minuti ukradu kroz korumpirani sustav. Kada ovome pridodamo stanje hrvatske diplomacije, onda to ujedno jest i odgovor što nam je činiti, i nama u Hrvatskoj, ali i hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Hrvati se moraju vratiti kući, to jest mi se moramo početi ponašati kao europski narod koji ima prava, koji ima vlast koja radi za svoj narod, a to prvenstveno znači poštivanje zakona. Dakle, tko god krši zakone, tko god krade svoj narod, nije domoljub i mora biti sankcioniran. Hrvatska može učiniti puno za svoju braću i sestre u Bosni i Hercegovini, ali samo ako se sama sredi i postane uspješna. Jer današnja Hrvatska je neuspješna. Hrvatski građani su obespravljeni i to samo iz jednog razloga, a on se zove bezakonje, nejednakost i korupcija. Zato pozivam Hrvate u Bosni i Hercegovini da ne nasjedaju na laži kako je HDZ zaštitnik njihovih prava. Ne, oni koji su gramzljivi i korumpirani ne mogu biti ni uspješni ni lojalni. Oni nemaju ni nacionalnih vrijednosti, a nemaju ni morala. Za Plenkovića, Šeksa, Dragana Čovića ili Jandrokovića postoji samo jedan jedini interes, a to je njihov osobni interes. Hrvatskoj trebaju moralni, profesionalni i domoljubni političari koji će skrbiti za hrvatske građane, a potom i za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Hvala vam lijepa. Sada će u